Korumpirana, previše je zla nanijela ovoj zemlji i mora otići, kazao je Grubišić. Kao slikoviti svakodnevni primjer iznio je slučajeve korupcije u Slavonskom Brodu. U Slavonskom Brodu se zna da se plaća posao sestre medicinske 5000 eura. Kome? Predsjedniku županijske organizacije HDZ-a. To je jasno, to je potpuno jasno, to je svima jasno u Slavonskom Brodu. I kad mene pitaju doktore može li mi pomoći da se zaposli moja kćer u bolnici, mogu odi kod Zdravija Svočkovića i daj mu 5000 eura. HDSSB će insistirati na donošenju zakona o ozbiljnom preispitivanju porijekla imovine i oduzimanju one koja je kriminalno stečena, dodaju Grubišić. Osim toga, kaže on, zalažemo se i za regionalizaciju Hrvatske, pogotovo u pogledu promjene porezne politike, odnosno više novca za Slavoniju i Baranju. Traže i promjenu izbornog zakona kako bi birači na listama imali pravo zaokružiti i ime pojedinog kandidata, a ne samo stranku. Smanjenje broja saborskih zastupnika, ali i dvodomni parlament. Dakle, jedno je za ovaj sad što postoji zastupnički dom koji bi brojio 101 člana i 25 dom regija. 5 regija po 5 zastupnika. U tom domu, to je gornji takozvani dom, bi se odluke donosile konsenzusom. Dakle, svaka važna, pa i proračun Republike Hrvatske, morao bi usvojiti dom regija. U tom slučaju, ako Slavonija nije zadovoljna, tih 5 ljudi iz Slavonije, ako ne dignu ruku za proračun, onda nema proračuna. Hoćete li ponovno dopustiti da vas HDZ-ovci i SDP-ovci kupe obećanjima? Hoćete li im ponovno vjerovati zbog prosipanja kamena temeljaca po Hrvatskoj i rezanja traka? Upitali su HDSSB-ovci okupljene u Rajevom selu. Nestalo je kamenja u Slavoniji. Sad neizvjesno je da li će to što planira naša premijerka, da li će se to niknuti, ko će to platiti ili ne. Navodno ona dolazi u Rajevo selo pa smo mi osigurali jedan kamen da ga to može ubaciti i da može nešto i u tom Rajevom selu sagraditi. Evo ga.